Best for Soil – termofilni kompost, praktične informacije. Halo. Bok, ja se zovem Alfred Grand. Ovaj videozapis Best for Soil daje uvod u proizvodnju i primjenu termofilnih komposta. Na kraju videa pronaći ćete dodatne informacije o tim temama. Molimo vas, pogledajte i ostale videozapise Best for Soil o kompostu i drugim temama vezanim za zdravlje tla. Sastavljena organska makterija ili SOM je proizvod proizveden mikrobnim raspadanjem organske materije u aerobnim uvjetima. Ovisno o načinu kompostiranja, veličini, intenzitetu operacije i polaznom materijalu može se proizvesti veliki raspon komposta različitih kvaliteta. Termofilni kompost, nazvani kompost vrućeg truljenja, najčešće je proizvod komposta. Može se proizvoditi u različitim razmjerima, od malih nakupina s ručnim okretanjem do nakupina pomoću traktora ili čak samohodnih metoda kompostiranja na industrijskoj razini. Termofilni kompost bi trebao dostići temperature od 60 do 65 stupnjeva Celzijusa nekoliko dana tijekom nagomilavanja. Ova temperatura pomaže u uništavanju i deaktivaciji sjemena korova i patogena u kompostu. Proizvodnja komposta podliježe različitim propisima u svakoj državi članici EU-a. Čak se i ti propisi razlikuju ovisno o veličini operacije, korištenih resursa i rizika za onečišćenje zbog proizvodnje komposta, na primjer za površine i podzemne vode. Savršeno mjesto za postavljanje prostora za proizvodnju komposta ovisi o velikom broju karakteristika. Pored pridržavanja lokalnih i državnih propisa, glavna odluka koju treba donijeti je da li kompostirati na nepropusnoj površini, gdje možete kontrolirati i sakupljati svoje otječaje i gdje možete raditi u vlažnim uvjetima ili izravno kompostirati na površini tla. Treba biti svjestan pristupačnosti i troškova prijevoza, ali i emisija iz gomile komposta, poput mirisa, prašine i njihovog potencijalnog zagađenja okoline. Ako želite proizvesti vlastiti kompost, presudna je dostupnost sirovina u vašem području. Najvažnija karakteristika koju treba uzeti u obzir je omjer ugljika i dušika u polaznom materijalu. Gnojivo često radi samo, pogotovo ako njegova postelja uključuje materijal kojim dominira ugljik. S drugim resursima potrebno je napraviti početne mješavine. Svi organizmi moraju imati niz okolišnih uvjeta kako bi uspjeli. To vrijedi i za mikrobe koji proizvode termofilni kompost. Dostupnost kisika u gomili kompostiranja i udio vlage od 60 do 80% je bitan. Da bi se proces odvijao, potrebno je imati dovoljno fizičke strukture u gomili kako bi kisik mogao biti prisutan, ali je također potrebno često okretanje gomile, gotovo za svaku operaciju. Sada se mogu izvršiti korekcije za sadržaj vode, navodnjavanjem, ali i za promjenu udjela ugljika i dušika, barem na početku postupka. Ovisno o veličini postupka, za proizvodnju visokokvalitetnih komposta potrebno je više ili manje tehnologije. Na poljoprivrednoj razini potreban je veliki utovarivač s prednjim krajem za izgradnju i obrađivanje gomile, ali i za utovar materijala kroz sito. Za primjenu je potreban i raspršivač komposta. Da biste okrenuli hrpu komposta, često se koristi okretnica komposta širine 3 metra. Okretanje kompostnih hrpa je spor proces, stoga je najbolja opcija ili da traktor nudi raspon brzine od 200 do 400 metara na sat, ili da strugač ima svoj vlastiti hidraulični pogon i mogućnost guranja traktora u neutralnoj brzini.
Većinu tehnologija kompostiranja može lako podijeliti više poljoprivrednika, unajmiti ih ili posao mogu učiniti izvođači. Osim što se fokusiramo na optimizaciju proizvodnje materijala, važno je nadzirati kvalitetu proizvedenog materijala. Pripremili smo i Best for Soil video na ovu temu. Važno je informirati se o lokalnim i državnim propisima vezanim za primjenu komposta. Ova pravila mogu inzistirati na određenom parametru kvalitete, ali i o vremenu kada se može primijeniti i na količini komposta koja je dopuštena za širenje na polju ili u stakleniku. Ovisno o veličini postupka, često se primjena komposta može povjeriti vanjskim izvršiteljima. Profesionalni izvođači nemaju samo odgovarajuću tehnologiju poput sustava za podešavanje tlaka u gumama, već često mogu pomoći i u dokumentaciji aplikacije za kompost. Proizvodnja komposta proces je koji treba puno znanja i iskustva. Ako želite dobiti više informacija o kompostu, slobodno pogledajte web stranicu Best for Soil gdje možete pronaći dodatne resurse.